I dok je u moru danas bilo oko 22, Dubrovnik se probudio na 16 Celzijevih stupnjeva. Uz nešto niže temperature zraka, mnoge naše sugrađane danas ipak ne muči kiša, koja pada od ranih jutarnjih sati koliko južina. Depresivna sam, strašno. Smeta vam južina? Da, jako. Godine su mora malo i smetat, ali dobro je, sve u svemu dobro je. Ne smeta promjena vremena? Pa malo ima tu i tamo, ali treba se čuva. I dok na jedno utječe jugo, drugima ono pak ne predstavlja problem. Pa nije loš. Ne smeta vam ova južina? Ne. Kako? Ne znam. Ja čujem od drugih kako se žale da im smeta, a meni ne smeta. Niste nervozni? Ne. Nitko vas ne ljuti? A čuješ malo, ponaljuti ponekad, ne, ali nešto, ali nije to do vremena koliko ja vidim. Nikad, ništa ne utječe. Ne smeta vam ova južina? Imam 83 godine, ništa mi ne smeta. Cijeli mjesec, najljepši mjesec 10 je za kupanje. Neđe je na početku bilo nešto ko dugi rukav ili nešto i onda gotovo. Jutros neobično smeta. Smeta dugi rukav, trenerka duga, ali dobro, naviknut ćemo se. Pa zavisi kako kad. Ali dobro, dođe malo kiša da osježi. Smeta, ali ne toliko da ću poluđa ono ko što Dubrovčani prije u staro doba su govorili. Kada moraju ubirati koji vjetar im je draži, većina ono se ipak umjereno, odluči za buru. Neka je jaka bura, a i jugo kad je jako ne odgovara. Bura. Kad ne pada kiša. Volio bi buru. Bura je ljepša. Ma sve je lijepo, samo kad je čovjek zdrav. Je li tako? Nepovoljne biometeorološke prilike mogle bi potrajati i cijeli sljedeći tjedan, a možda i dulje. Kod meteoropata se može javiti glavobolja, bolovi na mjestima ranih ozljeda, slabije raspoloženje i razdražljivost. Stoga pazite na sebe i ne dozvolite da vrijeme utječe na vas. A poučeni povješću Republike, ipak ne donosite velike odluke za vrijeme juga. Pričekajte za to neke bolje i vedrije dane.